Poštovani gledaoci, pratite vremensku prognozu BHT1. Danas je u većini gradova starog kontinenta registrovano promjenjivo vrijeme. Temperatura zraka imala sljedeće vrijednosti. U našoj zemlji je danas bilo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Tokom dana razvojem oblačnosti u višim područjima registrovana je i kiša, ponegdje praćena grmljavinom. Temperatura zraka izmjerena u popodnevnim satima imala sljedeće vrijednosti. Sutra se u Europi nastavlja period promjenjivog vremena. U većini područja će biti umjereno sunčano, te su povremeno mogući i lokalni pljuskovi. Očekivane vrijednosti temperature zraka su sljedeće. U petak se u našoj zemlji očekuje sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Tokom dana razvojem oblačnosti moguće je i osvježenje u vidu kratkotrajnog lokalnog pljuska. Samo će na jugu zemlje tokom cijelog dana provladavati sunčano.